Dobar dan, dragi moji prijatelji. Evo malo za promjenu, jedan video na hrvatskom. Jedan video za sve moje dragi prijatelje u Republici Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, u Srbiji i za sve ljude koji su diljem svijeta koji govore hrvatski jezik ili koji govore bosanski ili srpski jezik. Mnogi od vas me pratite, lajkate i kažete: Silvija, zašto nikad ništa ne snimaš na hrvatskom? Mnogi od vas ne razumiju jezik, zato sam danas odlučila pričati na hrvatskom i nešto vam pročitati. Samo kratko za sve moje prijatelje internacionalne koji se uključuju na engleskom. Hi my dear friends, today I decided to record this video on my mother language, and this is Croatian language. And for all people who are speaking Croatian, Serbian, Bosnian, who are living all around the world, this one's gonna be on Croatian. If you're not speaking Croatian, just stay with me, feel the vibration, because today I'm gonna talk about love. And I'm gonna say why is everything that we give, we actually give ourselves. Pa evo, dragi moji prijatelji, kao što sam rekla, danas bi vam htjela pročitati jednu knjigu koja se zove Ljubav je život bez straha od doktora Geralda Jampolskog, koja kaže: sve što dajem, dajem sebi. Pa poslušajte sad. Davati znači primati. To je zakon ljubavi. Taj zakon nalaže da kad drugima dajemo, ljubav dobivamo, a ono što dajemo istodobno i primamo. Zakon se temelji na bogatstvu. Cijelo smo vrijeme potpuno ispunjeni ljubavlju, a nje uvijek ima u izobilju. Kad drugima dajemo svoju ljubav bezuvjetno, ne očekivajući da ćemo nešto dobiti za uzvrat, ljubav u nama raste, širi se i spaja. Davanjem ljubavi, dakle, u nama ljubavi ima sve više i time svi dobivaju. S druge strane, prema zakonu svijeta, mi gubimo ono što dajemo od sebe. To jest, ono što damo više nemamo i taj doživljaj to doživljavamo kao gubitak. Prema zakonu svijeta temelji se na vjerovanju u oskudicu. Prema njemu nikada nismo u istinu zadovoljni. I tako, dok uzalud pokušavamo doživjeti zadovoljstvo tragajući za ljubavlju i mirom, u svim mogućim izvanjskim oblicima koje smo zamislili kao poželjne, osjećamo se praznima. Dakako, poteškoća u tome je što nas ništa u našem izvanjskom svijetu neće zadovoljiti trajno i u potpunosti. Prema zakonu svijeta, neprestano za nečim tragamo, ali nikad to ne nalazimo. Često mislimo da naš unutrašnji je izvor prazan, te da smo siromašni potrebiti. Tada te zamišljene potrebe pokušavamo zadovoljiti putem drugih ljudi. Kada od drugih očekujemo da zadovolje naše želje i oni nas razočaraju, a to je neizbježno, postajemo nesretni. Doživljaj duševne boli može se javiti u obliku razočaranja, osjećaja izigranosti, ljutnje, potištenosti i bolesti. Posljedica je svega toga da se osjećamo zarobljenima, ograničenima, napadnutima. Kada se osjećamo nevoljenima i potištenima te praznima, nije pravo rješenje pronaći nekoga tko će nam pružiti ljubav. Tada će nam pomoći da volimo nekoga drugoga potpuno i bez ikakvih očekivanja. Ta je ljubav, dakle, istodobno dana i nama samima. Druga osoba ne mora u tome ništa mijenjati. Ljudi imaju iskrivljenu predodžbu o tome da najprije od drugih moramo dobiti ljubav kako bismo je sami mogli osjetiti. Zakon ljubavi je drugačiji od zakona svijeta. Zakon ljubavi nalaže da mi sami jesmo ljubav, te da davanjem ljubavi drugima mi sami sebe poučavamo onome što smo uistinu. Dopusti da na sam sebi, da shvatiš i doživiš zakon ljubavi. Pogrešno sam vjerovao da bilo kome mogu dati bilo što drugačije od onoga što želim za sebe. Želim živjeti mir, ljubav i praštanje. Stoga su to jedini darovi koje bih ponudio i drugima. Ako im umjesto sukoba nudim praštanje i ljubav, to nije milostinja. Naprotiv, jedini način na koji sam mogu primiti ljubav jest da ljubavi dajem.
Evo, dragi moji prijatelji, iz Hrvatske još jednom, to je knjiga koja se zove Ljubav je život bez straha. Nadam se da ste uživali, potrudit ću se snimiti više videa i na hrvatskom jeziku. So for all my friends who were listening, that was Croatian language, that was a video for all my friends from Croatia, Serbia, Bosnia, and who were complaining all the time, hey Silvia, you're speaking, you're recording video, you're speaking on English all the time, give us something. So today I was talking about love is letting go of fear, and that a lot of times in life we are expecting other person to love us first so that we could love. And what I share with you today from this book is we need to love first, because everything that we give, it's also the thing that we are receiving. So let me just check who is here. Oh, Angel is here. Angel, my friend from Barbados. Hi, Angel. Angela is here. Let me see. Snežana is here. Hi, Snežana. Hello, everyone. So, Sahim, thank you for joining. Robert, and all. So, yes, guys, you can expect I'm gonna start combinate videos on English and Croatian. Dragi moji prijatelji, počet ću snimati videa i na hrvatskom i na engleskom, zato što dobivam jako, jako, jako puno poruka. Silvija, hoćemo na hrvatskom, i evo, za sve ljudi koji su bili u Hrvatskoj na mom predavanju udruge Nikola Tesla, dolazim, evo, imamo sad proslavu rođena Nikola Tesla u 7. mjesecu, sad sljedeći tjedan, međutim, velike se stvari otvaraju u 9. mjesecu, tako da se radujem. Hvala vam na podršci, hvala vam na svakom vašem lajku, zaista to cijenim, želim vam uspješan tjedan, mirnu nedjelju, i hvala vam na sve i jednoj podršci, na sve jednoj prekrasnoj poruci. Veliki pozdrav gdje god da jeste. Bog, bog!